Da Bosna i Hercegovina ima i tekako mlade inovativne ljude, dokaz je i ovaj srednjoškolac. Na izgled on je kao i svaki drugi učenik, ali ono što ga izdvaja od ostalih zapravo jeste njegov uspjeh i volja za radom, kao i samonapredovanje. Aplikacija u čijem je kreiranju sudjelovao korisnicima bi mogla pomoći u prevazilaženju depresivnih stanja. Ono što mi želimo jeste da prije svega riješimo tu stigmu koja postoji u društvu, da odlazak u ordinacije, odlazak u centre za mentalno zdravlje, ljudima stvara problem, nemaju hrabrosti i misle da će biti osuđeni. Kao glavni dio aplikacije, ono što čini nas posebnim, jeste što aplikacija će imati direktan kontakt između stručne osobe i korisnika na način da osoba kao da je prvi put u ordinaciji. Ukoliko ste primijetili da često imate promjene raspoloženja koje lako mogu dovesti do depresije, uskoro ćete prvu pomoć moći potražiti i preko svojih pametnih telefona, a ne samo u domu zdravlja. Napiše poruku kako se trenutno osjeća, obavijest dolazi u centar za mentalno zdravlje sa kojima smo sklopili saradnju i tu nastaje taj prvi sociokontakt gdje vode razgovor i u tom razgovoru će stručna osoba, odnosno ljekar, odlučiti da li je toj osobi potreban samo savjet, daljnja priča ili poziv u samu ustanovu, to jest centar za mentalno zdravlje. Kenana Suljića za najboljeg srednjoškolca izabrali su kantonalne i regijske mreže vijeća učenika u Bosni i Hercegovini. Na tu titulu ne gleda kao nešto što bi ga učinilo drugačijeg od ostalih. Na to gleda kao još jedan dokaz i nagradu za rad i trud. Naglašava da iza ove inovacije stoji tim učenika i stručnjaka. Tim koji je sastavljen prije svega od studenata i kao ja sam jedan još uvijek srednjoškolac, ali s druge strane imamo stručno osoblje, psihijatre i psihologije iz Centara za mentalno zdravlje. Tu je zanimljiva situacija jer imamo sklop mladosti i školskih dana, s druge strane sa stručnim i veoma profesionalnim ljudima. Razlog pokretanja ideje, kaže, bili su podaci Zavoda za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona, gdje je uvidio da se u posljednje 3 godine broj mentalno oboljelih osoba povećao za skoro 1500. U sklopu školskog projekta malo više proučavali, učili i željeli da istražimo depresiju i mentalnim poremećajima i tada smo došli do podataka iz Zavoda Tuzlanskog kantona gdje smo imali stopu za oko 1500 povećan broj prijavljenih pacijenata unazad 3 godine. Međutim, ne mogu reći da nije bio problem ti ljudi koji tu se nalaze, ta 1500 skoro brojka, nego svi oni ljudi koji nemaju, ne znaju i ne smiju u stvari da se odazovu, da dođu u Centar za mentalno zdravlje i da pomognu sebi. Trenutno rade na oficijalnoj aplikaciji koja bi trebala biti dostupna korisnicima krajem aprila ili početkom maja.